U Centru za kulturu Jastrebarsko održana je konstituirajuća sjednica drugog saziva Dječjeg gradskog vijeća grada Jastrebarskog. Ovu inicijativu pokrenulo je društvo Naša djeca te se pokazala kao dobar primjer suradnje najmlađih i političkih struktura. Mala gradonačelnica i njezina zamjenica, tu su i članovi gradskog vijeća. No onog dječje koji žele poboljšati stanje djece u Jaski te svojim prijateljima omogućiti lijepo odrastanje. Ovo je konstituirajuća sjednica, pa još nije došlo vrijeme na ukazivanje dječjih problema. Šta ti misliš zašto su ovakva dječja vijeća bitna za grad i za sve koji u njemu žive? Pa da bi se ispostavilo što djeca žele u tom gradu i što bi oni htjeli da više ima čega manje. Znači, bitno je slušati djecu. Da. Misliš da djeca imaju puno ideja o tome što bi se moglo popraviti? Pa da, mislim da je, imaju. Je li važno slušati te njihove ideje? Jesu one ozbiljne ili je to nešto onako možda dječje što ne bi trebali prihvatiti? Šta misliš? Pa mislim da bi trebali prihvatiti, definitivno, zato što je, znači, dječje ideje i mislim da je to dosta važno i mislim da bi trebali sve prihvaćati. Iako još nema konkretnih prijedloga, pošto se vijeće tek konstruiralo, prvi saziv dječjeg vijeća imao je mnogo ideja koje su predložili gradonačelniku. Pričali smo dakle o više koševa za smeće, o možda više dječjih igrališta u gradu Jastrebarskom, onda o interaktivnim lecima na kojima bi bila karta grada Jastrebarskog. Većinom sve gledano iz neke dječje perspektive i za djecu. Neki prijedlozi su i dalje u realizaciji, recimo mislim da je sada trenutno u planu dakle, izgradnja dječjeg igrališta novog, a dakle nove ideje su na novim dječjim gradonačelnicima. Da se neki planovi realiziraju potvrđuje i zamjenik pravog gradonačelnika Domagoj Šlat. Njihove ideje koje su se većinom potencirale, to je bilo vezano uz njihove same sadržaje, znači dječje igrališta, postavljanje koševa za smeće. Sad, tu je proces gdje oni u praktički u toj prvoj godini se moraju upoznati sa određenim pravilima. Znači, postoje nekakvi urbanistički planovi koje na neki dječji način treba njima priložiti i objasniti za stvari koje se mogu, koje se ne mogu. Ali trenutno radimo na jednom velikom projektu, to je dječje igralište koje je u iznosu na kraju ispalo preko pola milijuna kuna, koje će praktički evo sad kroz godinu dvije biti realizirano. Odabrana je lokacija, napravljeno je idejno rješenje i evo sad čekamo određene fondove, odnosno natječaje da uspijemo skupiti sredstva za izgradnju tog igrališta. Ovu inicijativu u cijeloj zemlji potaknulo društvo Naša djeca, pa tako i u Jaski ogranak Jastrebarsko. Vjeruju kako je na ovakav način moguće djeci približiti politiku, proces donošenja odluka i njihovu realizaciju na jednostavniji način. Imamo organizirane voditeljice koje tu djecu i educiraju. Nisu to djeca koje su samo okupila da bi bila u dječjem gradskom vijeću, nego prolaze brojne edukacije vezane uz dječje forume i dječje gradsko vijeće, uz odlučivanje, uz prava djece, provode brojne radionice, aktivnosti u kojima izgrađuju svoje mišljenje i stavove i ovaj projekt, evo, mislim da ima budućnost i danas smo, evo, tu u drugom sazivu Dječjeg gradskog vijeća, imamo, mogu reći, s ponosom žensko vodstvo, imamo dječju gradonačelnicu i njenu zamjenicu. Poštenje, empatija i odgovornost neke su od vrijednosti koje djeca uče u dječjim vijećima, a voditelji se nadaju kako će ih zadržati cijeli život, osobito ako zauzmu prave političke pozicije.